Kao što znate, utakmica se igra u 20 sati i 30 minuta ovdje na Pecari. Ja ću u uvod ove tiskovne konferencije, prije nego što riječ dam treneru Mladenu Musi, kapitanu momčadi Wagneru, kazati nekoliko uvodnih riječi, uvodnih napomena vezano uz sutrašnju utakmicu. Rekao sam, utakmica se igra na Pecari, s početkom u 20 sati i 30 minuta. Nogometaši Širokog Brijega sinoć su odradili ovdje na Pecari posljednji trening uoči utakmice, posljednji ovdje na Pecari. Večeras će na Blatu trenirati u 19 sati, nakon toga odlaze u izolaciju u Hotel Royal. Sutra ujutra, kao što je kazao trener u razgovoru prije ove tiskovne, imat će lagani trening i utakmicu, kažem, dočekati u Royalu. Što se tiče Irtiša, oni su kasno sinoć sletili u Mostar, odsjeli su u hotelu Bristol, ovdje će večeras trenirati od 19 sati. Za sve vas informacija, ukoliko ste zainteresirani, u 18 sati i 30 minuta upriličit ćemo tiskovnu konferenciju za njih, gdje će biti njihov trener, bit će i prevoditelj, tako da neće biti nikakvih problema. Ukoliko želite uzeti izjavu i saznati nešto više o sutrašnjoj utakmici, gledam njihov puta. Cijena ulaznice za sutrašnju utakmicu 10 maraka za sve tribine. Prema informacijama koje imam u ovom trenutku, za istu vlada veliko zanimanje, kako ljubitelje nogometa u Hercegovini, Bosni i Hercegovini i susjednoj Dalmaciji, tako da očekujemo sutra dobro popunjenu Pecaru. Evo toliko od mene u uvodu. Jasno, ukoliko vas nešto podrobnije zanima kasnije, riječ dajem treneru Slavenu Musi. Je li sve spremno za ovu utakmicu sezone, kako mnogi vole kazati, uzvratnu utakmicu sa kazahstanskim Irtišom? Slavenu Musi. Dobro, ja ću vas prvo lijepo pozdraviti. Što se tiče nas, što se tiče Mučana, možemo reći da je sve u najbolje mogućem stanju. Poslije tog dugog puta iz Kazahstana, normalno smo bili malo umorni, međutim, učac se vrata u normalnom trenažnom procesu, nismo imali nikakvih problema što se tiče povreda, tako da se ja nadam, evo, bez obzira što imamo još dva treninga do sutrašnje utakmice, da neće biti nikakvih problema i da će svi igrači biti na dispoziciji za sutrašnju utakmicu, naravno, osim u Danije Boređenu, Damira Dukića, koji je nikom igrao za prvi sutra. Što se tiče same sutrašnje utakmice, utakmice sezone, svaka prva utakmica, ali utakmice sezone, tako ja razmišljam, tako će nam biti. Znači, sutra Irtiš i u nedelju već prvenstvo počinje protiv Mladosti i Velike Obajske. Naravno da želimo da sutrašnju utakmicu riješimo svoju korist, da pobjedimo, da se klasiramo u treće pretkolo Ligu UEFA. Smatram da imamo i kvalitet i mogućnost svojih igrača da oni to prezentiraju na terenu. Što se tiče samo protivnika, mislim da njihov način iz cijel igre se ne može promijeniti od onoga što oni prezentirali i u prvoj utakmici, nekim utakmicama ranije. Što se tiče sastava, također ne vjerujem da mogu iznenaditi sa njihovim igračima. Uglavnom smo to sve upoznali, tako da nema velikih nepoznanica da je Irtiš u pitanju. I to mi daje za pravo da ja mogu reći da sutrašnja utakmica će dosta toga provesti kakav će biti neka široki ideja na terenu. Ja se nadam da će momci biti raspoloženi i da će nam daju zajedno slaviti sa našim igračima. Hvala, Musi. Čovjek kojeg se uvijek puno očekuje, poglavito u evropskim utakmicama, je kapetan momčadi Wagner. Nisi zabio kao da možeš li sutra razveseliti navijače publike? Dobar dan svima. Naravno da svaki kaču uvijek hoće dati najbolj za neki sat. I gore ja znam da nisam bio ono, kako zna, i to umeti, ali nadam se da ovdje ću zbrati, da ću biti dosta bolji nego tamo u Pavšlavaka. Mi očekujemo u takvih sat, pa u finalu. Hoćemo proći, znamo da neće biti lako, ali daćemo sve od sebe da prođemo dalje i da na kraju se kursa da možemo zvati sa navijači i ljudi koji dobijaju.
raspored na deset. Zahvaljujem. Čuli ste uvodne riječi trenera i kapetana Momčara koji zrači optimizmom. Riječ dajem vama, poštovani kolega. Najavili ste jednu ofenzivnu igru, potpuno ofenzivnu igru. Znači li to uvođenje nekih igrača koji su tamo manje igrali ili nisu uopće igrali ili neke druge promjene u sastavu? Ako želimo da pobijedimo, moramo igrati ofenzivno. Znači i taj sastav koji je išao u prvom danu nije bio defanzivno orijentiran. Tako da sama činjenica da smo mi na toj utakmici napravili 6-7 izglednih prilika za pucanje pogodaka. Znači nisu to polušanse, to su bili 100% prilike. Znači da smo ih lokalni, ali definitivno da ovdje želimo na Teksar i da pokrenemo tu realizaciju. A što se tiče samog sastava, pa bit će sigurno minimalna jedna izmjena u odnosu na Matanuta u prvoj radu. Nemam tu šta, to prvenstvo misli da nema Dimo Kovića koji će, ako Bog da, kude živ zdrav, za strah koji će krenuti prve minute, znači imamo mjesto Ljubića i još neka mjesta eventualno imamo. Dilemu koju ćemo možda čak sutra prije utakmice, ali praktički na tom mjestu ovisi više o protivniku, da li protivniku, da li ćemo se prilagoditi protivniku, ili ćemo samo ostaviti igrača koji vas ukupio u tanci, da je ovo opet prije, znači da sutra vrijeme će uopće da prije. Kolega, ne znači se zrlo ne odgovorio. Odlično. Možda pitanje, ja. Masanova je ovdje provocirio. Mene zanima ta druga dvojba, je li se to odnosimo za naigranje Dalibora Šilića u početnoj postavi? Nije, odnosi se na lijevo bočnog igrača, znači Stipu Markovića i Josipa Bašića. Oni su dosta dobri i pravili su na dosta problema u toj skok igri, uvijek u tim nabacivanjima. Stipe gorovi go dosta dobro utakmicu, tako da nemam ja razloga da ga menjam radi toga. Definitivno kažem, ako se odlučimo prvo godinama njima, onda bi u ovoj utakmici bolje bilo rešenje, jer si baš čisto radi svoje visine, radi svoje da prema naprijed nam u donos istom. Znači, praktički nije to više ono stvar kvalitete, da je neko igrao bolje, da je neko igrao slabije, nego jednostavno, evo, želimo, pošto znamo sve o protivniku i onda je taj dilema, kažem, definitivno još uvijek nije dilema.